Subotnja večer 6. srpnja u prostoru Svetog Ivana Evanđeliste protekla je u znaku predstavljanja časopisa Matica. Časopisa koji u iseljeništvu izlazi već više od 50 godina, a posljednji broj posvetio je većinu prostora našem otoku, njegovim posebnostima, tradiciji i ljudima. Što si ti, duša zlovoljna, al si se s dragim sadila. Na samom početku prisutnima se obratio gradonačelnik grada Raba Nikola Grgurić, pozdravivši glavnu urednicu časopisa Matica Ljerku Galic, drage gošće iz Argentine, članice klape Valovi iz Buenos Airesa, koje su večer dodatno uljepšale svojim nastupom, a u čemu su im se pridružile i njihove gošće, članice rapske klape Anema Arbe, kao i predsjednicu udruge Jadran iz Buenos Airesa, ujedno PR klape Valovi, Jelenu Nadinić, zaželivši im dobrodošlicu na otok Rab. Ja se nadam da ćemo uživati. Ovo je mjesto gdje smo slušali brojne koncerte, veselim se posebno ovom i na kraju 130. obljetnica turizma. Ono što živimo svake godine iznova, želimo kvalitetni i bolji život i uživati sa našim dragim i milim gostima. Uživajte u ovoj večeri. Hvala vam lijepo. Pozdravljam vas u ime Hrvatske matice iseljenika, ustanove koja se od svog osnutka daleke 1951. godine zapravo bavi povezivanjem naših Hrvata koji su svoju prvu domovinu iz mnogih razloga zamijenili nekim dijelićem svijeta. Za nas je jako to čast biti tu u Hrvatskoj, da mi vidimo sve ono što uvijek smo htjeli vidjeti, ali uspijevanje, no? Jer svaka je možda došla sama, ali ovako kao klapa ne. Onda to je prvi put za nas i dođemo da mi dobimo ovu energiju iz Hrvatske i da vam donesemo našu energiju. Kako? Jer mi smo oni koji smo još uvijek, već 70 godina poslije, se vratili u Hrvatsku. Cuando remedio no haya, llorarás cuando me vaya, cuando remedio no haya. Ojos azules, ojos azules, desde que te conocí, hasta otro día. U nastavku večeri brojna publika mogla je uživati u prekrasnom ambijentu pod zvjezdanim nebom u izvedbama dviju ženskih klapa, na čim su se repertoaru mogle čuti dalmatinske klapske skladbe, novije obrade te poneke skladbe na španjolskom jeziku. Za ovu nesvakidašnju glazbenu suradnju između Buenos Airesa i Raba zaslužan je uz Hrvatsku maticu iseljenika i Rabljanin Nino Kordić, koji je prilikom svog 9-mjesečnog boravka u Buenos Airesu imao priliku raditi s klapom Valovi. U ovoj kontradi da se mi versamo, u ovoj kontradi da se mi versamo. Ma je došlo vrime, evo sunce sjaje. U ovoj kontradi opet se versaje. U ovoj kontradi opet se versaje. Rauke
Osim što su u obiteljima i zajednici Hrvata u Buenos Airesu uspjele očuvati hrvatski jezik, članice Klape uz veliki su trud uspjele i u očuvanju hrvatske baštine i to s radošću prenose i na svoju djecu. I drugi puta ću pametnije, jer fališ mi do bola. I znam da bit će još i bolnije, jer svaka ljubav nova pruži vjeru u tebe, ovo mi je škola. I drugi puta ću pametnije. Bila je ovo ne samo lijepa ljetna glazbena večer, čiji je pokretač predstavljanje Raba u najčitanijem časopisu namijenjenom hrvatskim iseljenicima, već i početak jednog novog prijateljstva te moguće suradnje između Rabljana i Hrvata u Argentini. Predstavljanje lipanjskog izdanja časopisa Matica te klapski koncert održan je u organizaciji Pučkog otvorenog učilišta Rab, a pod pokroviteljstvom grada Raba i turističke zajednice grada Raba. Recite joj da